Dobar dan, ja vas sve lijepo pozdravljam. Dakle, ja sam Ana Kurtović i ja ću vam reći par riječi o psihološkom savjetovalištu za studente sveučilišta i osoba Ivrije Strossmayera u Osijeku, dakle dosta dugačak naziv. Savjetovalište se nalazi na sveučilišnom kampusu, to je adresa je Cara Hadrijana 10C. Međutim, ukoliko želite dogovoriti sastanak, onda se zapravo trebate javiti na mail, to je savjetovalište@unios.hr. Te informacije stoje i na webu sveučilišta, isto tako postoji i Facebook stranica koju biste mogli popratiti, pa onda tamo su sve potrebne informacije. Ono što je bitno napomenuti vezano uz psihološko savjetovanje generalno je da je ono povjerljivo, što znači da zapravo zakonom su zaštićene informacije koje vi tamo dijelite sa psihologom. Tako da bi vas svakako pozvala da ukoliko ima potrebe da se javite na mail i dogovorit ćemo onda neki sastanak. Nije bitno jesu li to problemi koji su vezani u studiranje, neke akademske probleme ili su to problemi osobne prirode ili neke treće prirode. Svakako se možete obratiti sa bilo kakvim problemom, čak i onda ako ne možemo zajednički naći neko rješenje za taj problem, onda svakako možete dobiti podršku, možete dobiti razumijevanje i ono što se može napraviti je naučiti kako se bolje nositi s nekim problemima koje ne možemo u ovom trenutku riješiti. Uglavnom, ne mogu reći da se nadam da ću vas vidjeti, jer to bi značilo da ćete imati problema, ali svakako se nadam da ako život donese neke teškoće ili ako ste već nositi sa nekim teškoćama, da ćete se javiti. Osim tog individualnog rada sa studentima, također povremeno održavamo i radionice koje su usmjerene na određene vještine koje onda pomažu studentima u studiranju ili općenito pomažu u ostvarivanju neke bolje kvalitete života. Pa bi opet isto vas usmjerila na Facebook stranicu sveučilišta pa da pratite informacije o tome kada se održavaju te radionice. S obzirom sad na ove promijenjene uvjete pandemije, ne znamo točno kojim će tempom to ići, niti hoće li one biti uživo ili online, ali naše iskustvo i sa online radionicama zapravo je jako, jako dobro, pa eto, pozvala bih vas svakako da za početak malo popratite te informacije. Ok, eto, želim vam uspješno studiranje, želim vam što manje problema bilo kakve prirode, ali isto tako ukoliko se oni dogode budite svjesni da i to sastavni dio života i da je potpuno ok nekad imate teškoća i isto tako tražiti pomoć ukoliko ima potrebe. Okay, hvala vam.